Dakle, liječnika najavili su da su donijeli odluku o štrajku, odlučit će kada imamo taj štrajk. Podržavate li štrajk liječnika? Ne znam što može biti veće upozorenje i veći signal za Vladu Republike Hrvatske nego to da svih pet sindikata, svih pet udruga u liječničkoj struci govori kako je stanje nesnosno, izlaze na prosvjed, sad najavljuju štrajk, a Vlada to pokušava prebaciti na način, to je nekakva politička igra, nije to politička igra. Stanje u zdravstvu je katastrofalno. Pet glavnih udruga vam govori o tome. I iznijeli su niz jasnih, konkretnih informacija. Od toga da svako treći liječnik odlazi, da je u ovom trenutku nedostaje preko 2000 liječnika, 4000 medicinskih sestara, za 5 godina u mirovinu odlazi 7000 medicinskih sestara, u ovom trenutku preko 600 dana su neki pacijenti na listi čekanja za preglede. Mislim, stanje je katastrofalno. Ne vodi se računa ni o vremenskim normativima, o svemu onome što je Vlada govorila i ministar zdravstva da će se konačno uvesti, da će dovesti u red zdravstvo i zdravstveni sustav. Ničeg od toga nema. Stanje se samo pogoršava. Ja mislim da bi se Vlada konačno trebala osvijestiti, inače ćemo imati slom zdravstvenog sustava. Liječnici i drugi medicinski djelatnici s pravom upozoravaju na to. Ovo nije igra. Zdravstveni sustav je stvarno pred kolapsom. Reković jutros iznio intervju i podatke odnosno nije iznio konkretno podatke, ali je rekao da će tražiti plaće liječnika, pa vjerojatno na nekom tragu da liječnici imaju velike plaće i da nema smisla da štrajkaju. Ja bih volio upozoriti predsjednika Vlade da se ovdje ne radi samo o plaćama. Ja ću vas podsjetiti da se radi o radno-pravnom statusu liječnika, da se radi o vremensko-kadrovskim normativima. Dakle, vi u ovom trenutku imate bolesno prekomjerne sate rada. Vi imate preko 3 milijuna prekovremenih sati koje liječnici odrade. Vi imate situaciju u kojoj ne postoji jasno koliko traje neki zahvat, koliko kojih djelatnika treba za vrijeme tih zahvata. To su vremensko-kadrovski normativi. To je nešto što je Ministarstvo zdravstva obećalo da će napraviti, čak i donijelo i nije implementiralo u zakon. To je nešto što vam rješava situaciju u zdravstvu. Oni pokušavaju prebaciti lopticu da netko štrajka zbog plaća, netko štrajka zbog uvjeta rada. Ja bih predložio ministru Berošu, koji će se uskoro vratiti u taj sustav, da ne plače u trenutku kad se vrati u taj sustav, a plakaće jer je bio na odgovornom mjestu i nije ništa napravio za svoje kolege i za sustav iz kojeg je potekao. Slušajući bezrezervno predsjednika Vlade koji očito pojma nema šta se događa u zdravstvenom sustavu čim priča samo o plaćama. Ne radi se samo o plaćama, radi se o uvjetima rada, o vremensko-kadrovskim normativima, radi se trenutno o poziciji mladih liječnika u našem zdravstvu koji također odlaze iz Hrvatske, o robovlasničkim ugovorima, o što šta toga zbog čega je zdravstveni sustav pred kolapsom. Možemo li oko Agrokora, evo upravo zapravo pao ključni dokaz u slučaju Agrokora vještačenje koje smo platili 8 milijuna kuna, proglašenje nezakonitim dokazom? Pa mislim da to samo pokazuje da smo bili u pravu cijelo vrijeme kad smo govorili o nesposobnosti DORH-a i osoba koje u ovom trenutku vode taj DORH, a i o samoj državi i načinu i Vladi koja je vodila taj proces. Nemam što drugo za dodati. Molim? Je li netko trebao odgovarati za to, to je gore? Mi cijelo vrijeme govorimo da DORH bi trebao biti neovisno tijelo i s druge strane da bi trebao biti vođen na takav način i vođen stručno. U trenutku kada vi imate informacije da je netko na daljinski pogon, da DORH zbog toga teško možemo definirati neovisnim tijelom. Mi cijelo vrijeme upozoravamo da se ono ne vodi dobro,
da bi zbog toga se trebalo odgovarati. Naravno da bi se trebalo odgovarati, ali ne samo u ovom slučaju, nego u nizu drugih slučajeva gdje se pokazala potpuna nekompetentnost DORH-a. Ja ću vas podsjetiti samo na slučaj Gabrijele Žalac, gdje isti taj DORH drži skoro godinu dana predmet u ladici i onda je trebalo doći Europsko tužiteljstvo po nalogu OLAF-a, kojeg je alarmirao novinar da bi se stvari promijenile i da bi netko tko je bio korumpiran odgovarao za to. A taj netko je bio ministar u vladi sadašnjoj, jedan od glavnih ljudi od povjerenja sadašnjeg predsjednika vlade. Pa da ničeg nema, da imate samo taj primjer. Današnja ravnateljica DORH-a ne bi trebala biti na tom mjestu. To je naš stav. Mi imamo činjenicu, dakle, da je donesen posebni zakon, REX Agrokor, kojim je izuzeta privatna imovina od vlasnika, a da sada zapravo imamo činjenicu da je u malom Agrokoru već pala ključni zakon, da sada pada ključni dokaz posebnima koji su imali za toga reći. Koja je posljednika došla za iz tečnjega? Ja ću vam samo ponoviti, dakle, to je način na koji je ova vlada odlučila voditi taj proces. I to je odgovornost predsjednika vlade, a i samoga DORH-a, koji je očito nesposoban voditi takav proces. Pa onda morate njih pitati za odgovornost. Ono što mi smatramo da ova vlada ne bi trebala biti vlada već nekoliko godina. Ali okej, nju biraju ljudi. Pa sada neka ljudi vide na koji način ova vlada upravlja bitnim procesima u državi. Mislim da je ovo poruka za sve građane u državi. Ako niste sposobni voditi ovakav proces, onda niste sposobni niti upravljati državom. To je posljedica.